Ono što stvarno začuđuje zapravo da preuzmete grad u lipnju 2021. godine s 57 milijuna kuna i ostavite ga 8. travnja 2022. godine u minusu od 18 milijuna. U manje od godinu dana, dakle 10 mjeseci. Da, to začuđuje svakog od nas i kronična nesposobnost će završiti u drugom krugu. Laž broj 2. To je nešto što dobro znam, jako dobro. Puljak je već započeo projekt europskih igara. Dakle, to je priča bila koju nitko zapravo u kampanji nije spominjao prije nas. Ja sam ju prvi spominjao. Zašto? Zato što znam punu informaciju i znam koliko je to značajno za ovaj grad. I čitao vrijeme govorim o lokomotivi, svi moji prijatelji sportaši to znaju. Kaže gospodin Puljak, rekao je u sučeljavanju, da je to već riješena stvar, da je odluka o kandidaturi donesena i to. Ono što je istina, da je Hrvatski olimpijski odbor i splitski klub olimpijaca koji su gurali tu ideju, išli u Italiju, u Konija, i s njima je bio gospodin Kuzmanić, kojem su oni platili put. I to je bilo sve. Da, rekao sam, ponovit ću ne znam koliko puta, da sam ja tada bio u Banovini, ja bih otišao tamo, bilo bi na gradskom vijeću i Split bi sad pripremao se za europske igre. One se zovu European Games 2027. godine. Gospodin Puljak je to nazvao europske olimpijske igre. To govori o nepoznavanju stvari. Ne postoji takva stvar kao što je europske olimpijske igre.